I gdje ste bre ljudi, ima uđa ovdje, danas će novi vid... Kako se? Ej pa! Ima! I dobrodošli ljudi! Evo nas vidimo na novom videu! Tu smo danas u nekoj napuštenoj crkvi! Jee! Dozaj! Idemo istraživati! Oh my god, guys! Our friend is fucking dead! Mate, ispred nas mi se. A, snima! Ovo su views, ovo su views! Ovo su views! Ovo su views! Pomagili! Snimim još malo tijelo. O moj bože ljudi, umre, umre! O ne, ljudi, joj!